presenta Natana Šidan, trenutno sa otvaranjem sajma zapošljavanja, to je, kako sam informisan, 18. sajm zapošljavanja koje organizuje Nacionalna služba za zapošljavanje filijala PIK. Želeo bih ovom prilikom da pozdravim sve prisutne na sajmu, nezaposlene, brojne poslodavce koji su uzeli učešće na sajmu i sve ostale koji prisustuju u ovoj manifestaciji. Na sajmu je danas prisutno oko 30 poslodavaca koji iskazuju potrebe za zaposleni u nekom budućem periodu oko 6 mjeseca. Naše službe u razgovorima sa poslodavcima utvrdili su da ima na teritoriji Pirota u nekoj projekciji za dalji period oko 150 slobodnih poslova. Imajući u vidu kako